Klub vijećnika SDA u općinskom vijeću Gračanica danas je održao konferenciju za novinare na temu usvajanje odluke na zadnjoj sjednici općinskog vijeća o kreditnom zaduženju općine za kapitalne projekte. Stranka demokratske akcije je uvijek cijenila i cijeni da ovakvu problematiku treba rješavati, podržava ovakve inicijative, ali da se problemu pristupa generalno i sistematski, a ne na jedan ovakav, po nama, pogrešan način kako je to urađeno na prethodnoj sjednici općinskog vijeća. Prema vijećnicima SDA ova odluka ne tretira ravnopravno sve mjesne zajednice i građane, ne obezbjeđuje završetak niti jednog strateškog projekta i nije izraz volje građana jer o njoj nije provedena javna rasprava. Ovom odlukom je obuhvaćeno 7 mjesnih zajednica, a 14 mjesnih zajednica ostao izvan ove odluke. Zaduženje se vrši kod komercijalnih banaka na 5 godina uz nepovoljne kamate. Pošto je 2012. izborna godina, očigledno da se vladajućoj stranci žuri da donese ovakvu jednu odluku, bez obzira na nepovoljne uslove da bi se sredstva iskoristila u predizborne svrhe. SDA je na sjednici tražila da ova odluka ide zajedno u nacrtu sa budžetom opštine. Jer ona jeste sastavni dio ovog budžeta. To znači da je treba ići na javnu raspravu po mjesnim zajednicama zajedno sa budžetom. Očigledno da neko se boji da na terenu upita građane za njihove stvarne potrebe, a posebno mjesne zajednice koje nisu obuhvaćene ovom odlukom, a vraćat će zajedno svi ova sredstva. Postavlja se pitanje da li će se sa ovim sredstvima riješiti vodosnabdijevanje, pogotovo u većim mjesnim zajednicama, da li će se riješiti i drugi infrastrukturni projekti koji su obuhvaćeni ovom odlukom, izgradnja sportske dvorane, izgradnja mosta kod Šumarije, asfaltiranje Gračanica, Lendić i Kamenolom i pokrivanje objekta BKC-a. Vijećnici SDA smatraju da novo kreditno zaduženje općine potpuno narušava ravnomjeran razvoj općine i ne uvažava realne potrebe građana.